neselektivno dovođenje stranaca koji ne dižu bitno kvalitetu, koji nisu puno bolji od naših mladih igrača. Zanemarivanje mladih igrača, to je Dinamo je klasičan primjer, ne može nikako dovesti do dobra hrvatskom nogometu. Dugoročno ćemo potpuno nestati i nisam optimista. Pričam sa ljudima koji vode naše mlade reprezentacije, puno se ispod radara provuče podataka. Naša reprezentacija je donijela prekrasnih momenata za sve nas. Međutim, isto daje jednu krivu sliku o hrvatskom nogometu. Mi uživamo u tim uspjesima, a to nije pravi odraz hrvatskog nogometa. Trebalo bi se baviti ovim problemima, to onda za sobom vuče neku strategiju, a o strategiji kod nas malo ko brine, bitno je danas, šta se dogodi danas, ko se pobjedi.